Danas, na uskrsni ponedjeljak, govorit ćemo o nazivima toga blagdana diljem Hrvatske. A vratit ćemo se i dan prije i čuti kako imenuju Uskrs u različitim našim govorima. Budući da je Uskrs najveći kršćanski blagdan, ne začuđuju ni mnogobrojne varijacije imena tog blagdana. U sjeverozapadnoj čakavštini staro ime za Uskrs je Vazam, a rabi se u različitim glasovnim inačicama, pa je, na primjer, to u Vrbniku i Omišlju na Krku Vezem, pa u Vrbniku vele ni vezma prešiširka, odnosno bez slatkoga kolača s jajetom u sredini. U Dobrinju na Krku to je vozon. Stanovnici podrijetlom Čakavci u središnjoj Hrvatskoj također kažu vazam. U Gradišćanskih Hrvata najčešće je u množinskom obliku vazma, vazme ili vazmi, rijeđe u jednini vazam, a kažu i vazmjena nedilja. I na kajkavskom području mnogo je inačica imena tog blagdana. To je najčešće ili vuzem, ili vizem, ili vejzem i različite druge inačice toga imena. Opet dole na srednjodalmatinskim otocima može se čuti ime Uzma, a isto tako i među moliškim Hrvatima. Međutim, već od zadarskih otoka javlja se vrlo često ime Uskrs, također na srednjodalmatinskim otocima i na Korčuli Uskars i naravno opet u različitih štokavaca, recimo u pojedinih bokeljskih Hrvata Uskrs, u pojedinih šokačkih Hrvata Uskrs, u novoštokavaca Uskrs na širokom području. Ponegdje se također susreće na srednjodalmatinskim otocima, osobito na Hvaru, staro ime Jajica po običaju bojanja jaja. I dan nakon Uskrsa u puku se različito naziva. Dan koji slijedi iza Uskrsa u pravilu se po njemu i naziva. Pa tamo, na primjer, gdje je Vazam, onda je Vazmjeni pandijak ili nešto tome slično, a gdje je Uskrs, onda je to kod novoštokavaca uskrsni ponedjeljak ili ponedjeljak, a kod arhaičnih štokavaca to zna biti uskrsni ponedjeljak ili nešto tome slično. Kako god u svom kraju nazivali ovaj blagdan, želimo da ga prije svega doživite u svom srcu.